Na današnji dan 1961. godine rođena je političarka i pravnica Vesna Škare-Ožbolt. Početkom 90. godina primljena je u Ministarstvo vanjskih poslova, a brzo nakon toga prelazi u Ured predsjednika Republike, gdje je bila zadužena za odnose s javnošću. Od 1995. bila je članicom predsjedničkog vijeća. Savjetnicom predsjednika Republike Hrvatske za politička pitanja bila je od 14. listopada 1998. do 30. travnja 2000. godine. Godinu dana kasnije se kandidirala za gradonačelnicu Zagreba. Osnovala je i stranku Demokratski centar. Od prosinca 2003. do veljače 2006. godine bila je ministrica pravosuđa u Vladi Republike Hrvatske i provodila reformu pravosuđa. Nakon sukoba s predsjednikom vlade Ivom Sanaderom, odlazi iz vlade te se od 21. veljače 2006. godine vraća na zastupničku dužnost u Hrvatskom saboru koja traje do kraja 2007. godine. Vesna Škare-Ožbolt je odlikovana redom kneza Trpimira s ogrlicom i danicom, redom Ante Starčevića, redom Hrvatskog trolista, spomenicom domovinske zahvalnosti i spomen medaljom Vukovar.